Dobro, taj trenutak još nije, pa što ćemo raditi do tad? Navodno neki lik nešto pjeva. Neki lik nešto pjeva. Odlična najava, jedna od boljih u sezoni. I došao je kraj, gase se svjetlo, a u očima je sjaj. Jer možda nikad više neće stajat tu zvijezde te što pjevaju. Možda ovo je kraj šova, a meni baš je divan dan. Stojim tu na sceni, a dolje Tolja sjedi sam. Za njega je ovo mora, a za mene kao san. Pjevam u finalu, a može samo gledat u mene. Ej Tolja, ti se možeš smješkat koliko te volja, al znam da iza smješka tog ljubomora te grize, suze samo što ne klize. Ej Tolja, da su ti komentari bili malo blaži, svima bi nam bio draži. A gdje ćeš sad prodavati na tvoje bajke, kad svi znamo da slušaš cajke. Ej Tolja, ne zamjerite im sad, Danijela je preblaga, Tolja nagao i mlad. Jedini ko valja u žiriju, to sam ja, pa i publika to zna. A tako rekla je i moja mama. Ja dugo čekao sam pravi dan, kako joj priči dugo kolao sam plan. Ona se već i prije znala ušuljati u moj san. Sad sjedi tu u žiriju